Well, I think this was sort of expected. I think even if we think about... Smatram da je ovo na neki način bilo očekivano, čak i ako uzmemo u obzir ranije eskalacije. Kada bi došlo do njih, predsjednik Vučić bi jačao prisustvo vojnih snaga u toj regiji. Sve dok su mirovne snage NATO-a s bazom na Kosovu, odnosno dok je KFOR prisutan tamo, mislim da neće doći do rata između Srbije i Kosova ili rusko-ukrajinskog scenarija gdje bi Srbija mogla krenuti u invaziju na Kosovo. Prisustvo KFOR-a na Kosovu znači da su obje strane spriječene krenuti u daljnju eskalaciju iz koje nema povratka. Istovremeno to znači da bi, ako bi do nje došlo, KFOR i međunarodna zajednica mogli brzo odgovoriti. Mislim da do otvorenog sukoba neće doći. No sve ovo vodi destabilizaciji i otežava život stanovništva, naročito na sjeveru Kosova. Čak i prije ovoga pregovori o normalizaciji odnosa našli su se u slijepoj ulici. Posljednja runda održana je prije dvije sedmice. Okončana je tako što je premijer Kurti napustio razgovore i odbacio kompromisno rješenje Europske unije. U prijedlogu je traženo da Kosovo mora ispuniti obaveze preuzete 2013. i započeti proces formiranja zajednice srpskih općina na sjeveru. Mislim da su ovi pregovori već neko vrijeme neuspješni. Uglavnom, možemo čuti da su određeni dijelovi prihvaćeni, ali ne dolazi do realizacije i svaka nova eskalacija ove pregovore čini još težim. Nisam pretjerani optimista da će biti uspješni. Talks even more difficult. So I'm not particularly optimistic about their success and potential.